Hrvatska nezavisna lista održala je svoj posljednji predizborni skup prije predizborne šutnje u petak 30. rujna u hotelu Tomislav u Tomislavgradu. Nazočnima se obratio predsjednik HNL-a i zastupnik u Skupštini Herceg-Bosanske županije dr. Josip Perić, koji je pozvao glasače da misle svojom glavom i da u nedjelju iziđu na izbore i biraju svoje kandidate prema vlastitoj savjesti. Također su svoje govore održali i nositelj liste HNL-a za Skupštinu Herceg-Bosanske županije Matko Ćurković, Karlo Nevistić, kandidat za zastupnički dom parlamenta Federacije BiH ispred HNS-a i Ivan Krstanović, kandidat za parlament Federacije BiH. Izjave kandidata Hrvatske nezavisne liste Hrvoja Orlovića i Ivane Šarić poslušajte u nastavku priloga. Evo, iznenađen sam nakon ovoga večerašnjeg skupa i odaziva građana. Smatram da su građani svojim dolaskom poslali poruku da će ovoga puta birati Hrvatsku nezavisnu listu, a i oni koji nisu večeras s nama i nisu čuli poruke koje je uputio dr. Josip Perić, sve skupa pozivam da 2. listopada izađu na izbore i svoju podršku daju Hrvatskoj nezavisnoj listi. Također vas pozivam da za više razine vlasti podržite ekipu iz Hrvatskog narodnog sabora. Mi za parlamentarnu skupštinu federacije imamo 2 kandidata, gospodina Krstanovića i gospodina Prku. Također za zastupnički dom BiH podržite gospodina Jozu Bagarića, a za člana predsjedništva gospođu Krišto. Smatram da je ekipa Hrvatske nezavisne liste pokazala i dokazala da nikada nije bila dio trgovačkih koalicija, niti će biti, i svi izabrani zastupnici ispred ove ekipe neće biti ruke u skupštini, nego glas naroda. Stoga vas još jednom pozivam da nam date svoje povjerenje. Da, jesam, najmlađa sam članica Hrvatske nezavisne liste za opće izbore za županijsku skupštinu Herceg-Bosanske županije. Moram priznati da nisam planirala aktivno ulaziti u politiku, iako sam završila političke znanosti. Međutim, bila sam jako razočarana stanjem u našoj županiji, u mome rodnom Livnu, ali ovdje u Tomislavgradu odlučila sam nešto učiniti. Odlučila sam napraviti taj prvi korak. Mlada sam i žao mi je što mladi nisu aktivniji. Ja sam odlučila biti ta koja će prva krenuti i nadam se da ću potaknuti svoje prijatelje i kolege da krenu ovim putem. Međutim, ne mogu sama. Na tom putu mi trebaju ljudi koji će raditi ono što i ja, koji će živjeti svaki dan za ljude naše županije i činiti da sve bude bolje. Upravo takve ljude sam pronašla na Hrvatskoj nezavisnoj listi na čelu s doktorom Josipom Perićem i moram priznati da se nisam pokajala i da nastavljamo raditi za bolje sutra za narod Herceg-Bosanske županije, ali i cijele Bosne i Hercegovine. Pa naravno, mi smo pozitivni uvijek, tako ćemo i sada biti, vjerujemo u naš narod, vjerujemo da će nam dati podršku i sve pozivamo da se ne plaše nikoga, nikakvih ucjena. Mi smo oni koji smo uvijek bili uz naš narod, ali sada i mi trebamo narod i pozivamo vas da nas u nedjelju 2. listopada podržite.